Hrvatsko pučko licitarsko umijeće na UNESCO-vom je popisu svjetske nematerijalne baštine. Obrt Slavica prvi je tradicijski obrt u Hrvatskoj koji je ispunio uvjete za dobivanje sredstava iz IPARD-a, uz pomoć kojih je izgradio licitarsku hižu, kuću u kojoj izrađuju i prodaju licitarske proizvode. Tradicijski obrti zauzimaju važno mjesto u kulturi svakog naroda. Nažalost, sve ih je manje. Iako se temelje na tradicijskom umijeću, ručnom radu i lokalno dostupnim sirovinama, proizvode tradicijskih obrta neupućeni kupci često smatraju staromodnima i skupima. Velik korak u očuvanju i promociji tradicijskih obrta učinila je Hrvatska obrtnička komora, dodjeljujući im poseban znak. Među ponosnim je nositeljima tog znaka i obrt Slavica iz Klenovnika u Varaždinskoj županiji. Naš obrt datira još od 39. godine. Moj djed Martin Gladović, on je završio školu i bio je majstor licitar i pokrenuo je taj obrt. Njega je naslijedio moj otac Ladislav, koji je isto išao tim korakom. I evo, tako smo sad došli do mene. Znači, ja sam treća generacija u našoj obitelji medičara, licitara. Licitarska srca, konjići i bebice, sve su to prepoznatljivi proizvodi obrta Slavica. Iako se u sjeverozapadnoj Hrvatskoj održao običaj darivanja licitara za krštenja, rođendane, vjenčanja i blagdane, prodaja je sve slabija. Svjesni kako moraju razvijati svoj posao i privući nove kupce, Gladovići su odlučili sagraditi licitarsku hižu. Kuću smo planirali sagraditi zbog toga jer se tu nalazila stara kuća mojeg djeda, koje nismo mogli renovirati, pa smo išli u novu izgradnju sa planom da tu držimo prezentacije licitara, da imamo odmah evo, izložbeno prodajni prostor, da ljudi namirnici dolaze ovdje, da se mogu kupiti licitar kao suvenir, da mogu i vidjeti kako se izrađuje licitar, da se malo više upoznaju s time. Projekt izgradnje i uređenja licitarske hiže za obitelj Gladović bio je skup i zahtjevan. Kako bi završili planirane radove, odlučili su iskoristiti mogućnosti europskih fondova, te su se javili na natječaj za sredstva iz programa IPARD u sklopu mjere 302. Susret sa strogim europskim pravilima za Valentinu i njezin obitelj bio je velik izazov. To je specifičan posao i trebalo je to sve skupa staviti na papir, kak se radi jedno srce, koliko se dugo radi. Mislim, to od nas niko nikad nije mjerio ni ništa, jer mi kad uđemo u radionu radimo, a ne mjerimo vrijeme i težinu tog posla. Dosta je bilo u početku, ajmo reći, teško, ali kad smo sve skupa to složili, već poslije je išlo sve lakše i došli smo, evo, bili do kraja, hvala Bogu, i odobrena su nam bila sredstva i prošao je projekt. Koštalo nas je pa negdje oko 50.000 kuna svi projekti i sve skupa što smo morali prikupiti. Uz pomoć lokalne razvojne agencije, Gladovići su svladali složenu administrativnu proceduru te ostvarili pravo na potporu. Tijekom studeno prošle godine, po završetku gradnje, namiren im je dio troškova. Obrt Slavica tako je postao prvi tradicijski obrt u Hrvatskoj koji je ispunio IPARD-ove uvjete. Dobar je to poticaj i drugim tradicijskim obrtima, jer pokretanjem projekata može se mnogo dobiti. Dobiva je jedno ogromno znanje, znači, jer ta iskustva koja one prolaze da bi pripremili i implementirali taj projekt veoma su bogata i veoma su značajna iz razloga toga, jer i ovaj IPA program i IPARD program uče nas za daljnje projekte, odnosno fondove koji će nam se javiti i biti otvoreni kroz strukturne i kohezijske fondove. Projekt Licitarska hiža obogatio je turističku ponudu Klenovnika, poznatog po prekrasnu dvorcu i kapelici Svetog Wolfganga. Obitelj Gladović i na druge načine aktivna u svojoj lokalnoj zajednici. Zahvaljujući njihovoj potpori, u osnovnoj školi pokrenuta je licitarska sekcija. Osnovnoškolci svih uzrasta i njihove učiteljice rado provode vrijeme izrađujući licitarske proizvode. Ovih dana pripremali su ukrase za uskrsne blagdane. Dakle, ovo su ispečene pisanice koje sada spajamo u dijelove, dakle spajamo dva i dva dijela, dobili smo pisanicu, između stavljamo trakicu na kojoj će se kasnije vijesiti ta pisanica. Umačemo u želatinu kasnije i zadnja završna faza je cifranje i dobit ćemo ovako sličnu jednu pisanicu. Nijedna pisanica nije ista, ni jedno licitarsko nije isto, sve je to unikat. Zabavno mi je raditi ovo sve što radimo, a i nekad sam nagrađena zbog toga
to radim. Volio kad pečemo medenjake pa se malo počastimo i onda volimo cifrati i družimo se uvijek. Posljednjih godina očuvanje tradicijskih obrta potpomognuto je i sredstvima Europske unije. Od zanimljivih projekata svakako treba spomenuti prekogranični projekt Craft Attract, zahvaljujući kojemu je otvoren Centar za tradicijske obrte i vještine u Kumrovečkom muzeju Staro selo. Projektom Naša prošlost je naša budućnost osnovan je pak Centar za tradicijske obrte Bjelovarsko-Bilogorske županije. To je bilo sve u današnjoj emisiji. Novo druženje najavljujemo idućeg tjedna u istom ovom terminu. Komentare o emisiji možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici, a reportaže iz dosadašnjih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu. Sretan Uskrs želi vam ekipa emisije putem europskih fondova. Doviđenja!